Budi vas alarm. Nesvjesno izlazite iz kreveta da ga ugasite. Nesvjesno s mobitelom odlazite natrag u krevet. Na njemu provodite neko vrijeme u krevetu, ili ste na mobitelu dok jedete ili dok ste na WC-u. Onda automatski ulazite u sve društvene mreže i gledate što je tko objavio i time ulazite u beskonačnu petlju navike scrollanja. Ne shvaćate da vi nemate osmijeh doticaj s tim ljudima. Jeste li ikada probali razmišljati i shvatiti koliko to zapravo nema smisla? Da vi svoju energiju koju ste stekli spavanjem odmah trošite na mentalno zahtjeve i totalno nepotrebne stvari. Kao što je to otići na mobitel i gledati što drugi rade u svojem životu. Vjerujem, možda je neko od vas se probao toga riješiti, možda je pri prvom pokušaju rješavanja tog problema odustao i vidio koliko to je zapravo teško ili mu se jednostavno ne da ustati iz kreveta i odmah otići raditi. A zato mogu vas razumjeti, jer smo mi svi ljudi koji žive informatičkog doba i stvarno na tom mobitelu, na toj spravčici imamo pristup svemu što ljudski rod spoznao do sada. Ali ajmo razmisliti, jesu svi ti ljudi koji su nešto spoznali ili izumili stvarno prvo ujutro otišli na mobitel i tako si možemo reći slobodno zagadili dan, pošto su još ostali nekih pola sata svog dnevnog vremena na mobitelu. Zato bi sada izrekao jednu misao, a to je da je tehnologija riješila stare ekonomske probleme tako što je prouzročila nove psihološke probleme. Internet nije samo otvoren izvor informacija, on je ujedno otvoren izvor nesigurnosti, sumnja u sebe i srama. Što zapravo ovo znači, da pojednostavim? Znači, tehnologija, moderna internet su nama riješile neke probleme koji su stvarali velike probleme za cijelo čovječanstvo, na primjer neke bolesti i svega toga. Imamo pristup stvarno kako se nečega riješiti bez da odemo i do doktora. Ali, prouzročilo je nešto ovdje. To je kako se mi osjećamo. Naprimjer, prouzročilo je to depresiju, nekakve psihološke bolesti, psihološke probleme. A jedan najveći problem koji je stvorila moderna tehnologija je termin ljenčarenje. Što je to zapravo ljenost? Sad valjda mislite ono, ljenost, ono, ne da mi se. Ali reći što zapravo to znači. Ljenost je nedostatak volje nekog pojedinca za obavljanje nekog rada ili aktivnosti. Sad. Vjerojatno malo sad bolje razumijete što je to, a ja bi osobno to, kad bi neko rekao da sam ljen, shvatio kao uvredom, pošto znam što to naravno znači. Nadam se da sada razumijete šta je to ljenost i možda ste dobili volju da malo smanjite tu ljenost ili da zapravo dobite volju na početku. Zato krenimo. Kao prvo, morate razumjeti kakve vrijednosti postoje. Postoje dobre vrijednosti, one se temelje na stvarnost, društveno su konstruktivne i neposredne su i podložne kontroli. To je, na primjer, iskrenost prema samome sebi, onda je to inovativnost, kreativnost i samopoštovanje. A s druge strane, postoje loše vrijednosti, one se temelje na praznovjerima, društveno su destruktivne i nisu neposredne i nisu podložne kontroli. To su, na primjer, provođenje vremena na društvenim mrežama ili na mobitelu, umjesto da se družimo s nekim, i to je žrtvovanje svega radi ljenčarenja. Loše vrijednosti, iako su katkad zabavne ili ugodne, izvan su vaše kontrole. I često se mogu ostvariti samo s pomoć društvenog destruktivnih navika ili praznovjerja. Sada kada znate kakve vrijednosti postoje i koje su njihove karakteristike, možemo navesti neke dobre vrijednosti, to su na primjer treniranje, čitanje, meditacija i bavljanje onime do čega nam je stalo. Znam što si sada mislite. Pa kako dobiti motivaciju za neke dobre vrijednosti? Evo, tu dolazi do problema koji uzrokuje ljenčarenje. Djelovanje nije samo posljedica motivacije. Ono je ujedno i njezin uzrok. Kako mislite da motivacija funkcionira? Kako motivacija zapravo funkcionira? Potrebno je još samo jedan pojam kako bismo mogli razumjeti razlog ljenčarenja. A to je navika. Navika je ono što smo u jednom trenutku odlučili raditi svojom slobodnom voljom. Da bismo o tome prestali misliti, nastavljajući to raditi i ponavljati to vrlo često i svakoga dana. A sada možemo pričati o tome kako je došlo do vaše loše navike ljenčarenja i nekvalitetnog provođenja vašeg slobodnog vremena. Po prvo, pojavljuje se znak koji mozgu kaže da se prebaci na automatski rad i koju naviku da odabere. Kao drugo, to je rutinska radnja koja može biti tjelesne, mentalne ili emocionalne naravi. I treći i posljednje je nagrada pa pomaže mozgu da shvati treba li ovaj slijed radnji zapamtiti. Na primjer,
video s početka može biti buđenje uz alarm kojem govori da morate otići na mobitel. Drugo je rutinska radnja, znači gašenje alarma i automatsko ulaženje u ostale aplikacije. A nagrada je osjećaj koji vas ostavlja čim duže prikovane uz vaš mobitel u krevet. Rutinska radnja nastaje ovako. Znači spoje se znak, rutinska radnja i nagrada. Ona stvori žudnju, a ona zatvori tu petlju. Sada dolazimo do zlatnog pravila navika. A to je da je loše navike nemoguće ukinuti, ali ih se može jedno promijeniti alternativama. To znači da biste vi svoju jutarnju naviku korištenja mobitela u krevetu trebali zamijeniti s nečime što vam također daje osjećaj nagrade. Naprimjer, možete se ujutro ustati i otići napraviti svoje omiljeno jelo. Ili možete popiti neku veličinu vode i odraditi kratko istezanje. A možete počitati nekoliko stranica knjige na temu koja vas zanima. Tu zamjenu morat ćete sami pronaći. I morat ćete izolirati znak koji vas potiče na ljenčarenje. A to je mobitel u ovom primjeru. Možda je bilo najbolje da mobitel smjestite u neku drugu prostoriju i da se limitirate cikluse u danu koji će zamijeniti vaš znak s nagradom. Naprimjer, napravit ćete svoje umljeno jelo, u njemu ćete uživati i nakon što ste ga pojeli, možete na 30 minuta koristiti mobitel. Ovo je najjednostavnija metoda kako limitirati ljenčarenje. Također, ova metoda se može koristiti za bilo što, ne treba biti samo za mobitel. I ne mora biti točno specificirana za ovaj dio dana, može biti za na večeri, podne, poslije podne i tako dalje. Možda vam baš nije jasna svrha ovog videa, ali ako malo dublje razmislite, shvatit ćete da ovakvim promjenama se mijenja svijet. A na vama je da krenete od sebe, kako biste poboljšali kvalitetu svojeg života i vlastitu produktivnost. Sada za kraj jedna motivacija, znači učinite nešto, bilo što. Doista onda iskoristite reakciju za to djelovanje kao svoju motivaciju. Budite mi pozdravni do sljedećeg videa.